Hrvatsko sunce na hrvatskom krovu, mogao bi se zvati ovaj projekt, da je slučajno nije pisan na engleskom, s obzirom da ga financira Europska investicijska banka. Projekt PV Max trebao bi u sljedeće 3 godine donijeti minimalno 500 milijuna kuna investicija u fotonaponske elektrane, integrirane elektrane na krovovima zgrada. Očekujemo dakle nekakvih 100 megavata instaliranih, podjednako u javnom sektoru, kod građana, u komercijalnom sektoru, svugdje gdje postoji potrošnja električne energije, a ujedno krovovi koji se mogu iskoristiti. Projekt PV Max je potpuno kompatibilan sa strategijom energetskog razvoja Republike Hrvatske i našom željom da Republika Hrvatska ka niskougljičnom društvu do 2050. godine svoju proizvodnju električne energije u potpunosti orijentira na obnovljive izvore energije. Upravo zbog toga i ova 2 milijuna eura koja su dodijeljena REGEI, a koja će se transferirati prema krajnjim korisnicima u smjeru izrade dokumentacije, odnosno financiranja izrade dokumentacije, su najbolje moguće utrošen novac iz naše perspektive.